Tko se javlja, molim? Hvala. Evo, gospodine predsjedniče, gospodine ministre, pa ovdje se radi o traženju relativno malog iznosa, konkretno iznos od milijun kuna za formiranje poslovne zone Jakšić u Požeško-slavonskoj županiji. Dakle, ne tražimo kruha, tražimo državne sjemenske pšenice da možemo sami zasijati i požnjeti taj kruh. Ovdje se radi, taj prostor je naš prostor Slavonije i Požeško-slavonske županije u znatnoj stagnaciji i ne vjerujemo da će ova 42 milijuna kuna koliko je predviđeno da će od toga doteći milijun kuna koje ovdje tražimo striktno, konkretno za jednu poslovnu zonu koja je u formiranju. Molim glasovanje. Hvala zastupniku gospodinu Draženu Đuroviću. Molim da se izjasnimo tko je za amandman pod rednim brojem 10 Kluba zastupnika HDSSB-a. Hvala. Amandman nije dobio potrebnu većinu. Dakle, nije prihvaćen. Prelazimo na amandman pod rednim brojem 11 Klub zastupnika HDSSB-a. Izvolite gospodine ministre. Amandman se također ne prihvaća. Ne znam da li trebam ponoviti obrazloženje koje je identično. Ne, možete samo reći da je identično. Identično obrazloženje prethodnom, samo što se ne radi o istom području. Da, i ovaj amandman... Molim vas, čekajte. Gospodin zastupnik Dražen Đurović, izvolite. Evo, ispričavam se gospodine predsjedniče. Dakle, ovdje se odnosi, već je prethodno traženo pa odbijeno. Konkretno radi se o uspostavi poslovne zone u općini Čaglin, jedna od najsiromašnijih općina u Republici Hrvatskoj na području Požeško-slavonske županije. Radi se o konkretnom projektu koji ima građevinsku dozvolu izgradnje trafostanice u poslovnoj zoni u definiranom iznosu od 650 tisuća kuna. Dakle, projekt je završen i bilo bi jako korisno za taj kraj koji praktički je danas ispražnjen, raseljen, da se na neki način pokrene gospodarstvo uspostavom takve poslovne zone. Molim glasovanje. Hvala lijepa gospodine zastupniče. Stavljam na glasovanje amandman pod rednim brojem 11 Kluba zastupnika HDSSB-a. Tko je za? Hvala. Utvrđujem da amandman nije prihvaćen i nije dobio potrebnu većinu, pa prelazimo na izjašnjavanje o amandmanu pod rednim brojem 12. Gospodine zastupniče Vinković, budete pažljivi jer se radi o amandmanu Kluba zastupnika HDSSB-a. Izvolite gospodine ministre. Hvala lijepo gospodine predsjedniče. Također Vlada ne prihvaća ovaj amandman. Obrazloženje je kao i na prethodna dva, ali ću još jednom napomenuti da pozivam sve jedinice lokalne, područne i regionalne samouprave da se jave na javni poziv ministarstva gdje ćemo one projekte za koje ocijenimo da će doprinijeti ovim svim kriterijima koje ste vi govorili, a to je ravnomjerni razvoj Republike Hrvatske. A vjerujte, ovoj Vladi je posebno na srcu su područja od posebne državne skrbi i brdsko-planinska područja tamo gdje ljudi nažalost se teško vraćaju i da ćemo napraviti sve da se ta infrastruktura i tamo također kvalitetno razvija. Hvala lijepo. Hvala vam ministre. Očitovanje u ime Kluba HDSSB-a. Gospodin zastupnik Đurović, izvolite. Hvala gospodine predsjedniče. Dakle, radi se o projektima također koji su završeni u unapređenju poslovne zone Kutjevo u Požeško-slavonskoj županiji u definiranom iznosu od 1.122.675 kuna. Napominjem da izražavam i skepsu i sumnju da će taj planirani iznos koji je zaplaniran u proračunu od 42 milijuna kuna za unapređenje infrastrukture poduzetničkih zona biti dostatan u ovoj godini za financiranje planiranih i poduzetničkih zona koje bi trebalo. Također napominjem da u Požeško-slavonskoj županiji trenutno je umirovljeno 19,5 tisuća ljudi, a zaposleno 18,5 tisuća, pa indeks zaposlenosti 0,95 i te uspostava tih poduzetničkih zona jedini način zapravo bilo kakvog izlaska iz sadašnjeg stanja. Prema tome molim glasovanje. Hvala lijepa. Molim da se izjasnimo tko je za amandman pod rednim brojem 12 Kluba zastupnika HDSSB-a. Hvala vam. Amandman nije prošao i nije dobio potrebnu većinu.